Spremiti dijete za polazak u školu danas je postala briga većini roditelja. Koje stvari i udžbenike kupiti, kako adekvatno dijete pripremiti, a da se uz to ispuni njegove želje, pitanja su koja muče roditelje školaraca. Kao i ranijih godina, vjerovatno će i ovdje biti potrebno izdvojiti veću sumu novca kako bi dijete pripremili za školske dane. Iako se približava početak školske godine, atmosfera je za sada još uvijek mirna. Posebna radost i iščekivanje školskog zvona najviše bude izražena kod najmlađih školaraca, oni koji prvi put sjedaju u školske klupe. Ove školske godine u Tuzlanskom kantonu bit će upisano 4300 prvačića u osnovne škole, dok će u klupe srednjih škola sjesti 4500 učenika. Iz godine u godinu sve je manji broj učenika u školama ovog kantona. Srednje škole uputile su zahtjeve za prijemom 6120 učenika. Međutim, taj broj mjesta koje mi raspolažemo su iznad onoga očekivanog broja učenika koji izlazi iz osnovne škole. Pa smo u prve razrede učenika u srednjih škola upisali 4500. Znači, očito velika je razlika. U resornom ministarstvu kažu da je sve spremno za početak nove školske godine. Svi 120 školskih ustanova u ovom kantonu adekvatno su se pripremile za prijem svojih đaka. Na osnovu ovog stanja koje je u privredi u ovom društvu, škole su izuzetno spremne. Međutim, nismo spremni po pitanju nastavnog kadra u smislu ovog kadra koji trebamo trenutno angažovati. Jer ipak konkursna procedura će se završiti 31. augusta. Izbor nastavnika u pojedinim školama će ipak potrajati još jedno desetak dana. To znači da će u prvim danima ove školske godine, baš kao što je slučaj bio i u ranijem periodu, nastavni kadar mijenjati škole, odnosno radna mjesta. Najviše se to odrazi na djecu, prvačiće u osnovnim školama, jer se vrlo brzo vezuju za učiteljice i učitelje. To praktično znači da bi u jednoj sedmici mogao biti jedan učitelj, a već u drugoj neko sasvim drugi. Pa mi ćemo se potruditi da budu, ali meni je žao, bit će kod nekih prvačića koji te učiteljice neće dočekati. Dok radnici u knjižarama čekaju školarce i njihove roditelje koji će doći u nabavku pribora i udžbenika, vrijedi pomenuti da su u Tuzli svake godine primjetni i organizovani način razmjeni korištenih udžbenika, pa će zasigurno toga biti i ove godine.